Nalazimo se u krugu gimnazije u Širokom Brijegu, točnije na parkingu. Ispred nas je epidemiološka ekipa koja će testirati određen broj ljudi koji bi trebao ovih dana ići u Mostar na preglede. Evo možete vidjeti, oni se pripremaju. Ljudi u vozilima čekaju svoje testiranje. Ovdje je jedan dečko koji sa osmijehom to sve željno iščekuje. Gospodine, bojite li se ovako kad vidite ove osobe kad se oblače ove kombinezone? Ma ne. Koliko dugo već čekate ovdje? Nisam, tamo sam došao. Koji je razlog ovog testiranja? Moram sutra na operaciju. Sutra morate na operaciju. Recite mi, dva mjeseca od kad traje ova korona, da li ste trebali u međuvremenu išta ići tražiti kod doktora, da li vas je sprječavala? Čekaj, ima dva mjeseca na operaciju. Dva mjeseca na operaciju čekate? Jeste kontaktirali naše liječnike, jeste bili s njima u kontaktu oko ovih stvari? Kako mislim da čekaju? Oko kontrole i za operacije. Priječno, nije niko išao operisati, sad nisam ja i čekao sam dva mjeseca da dođem na red. Došao sam na... Normalno. Plačeš. Nema to nije. Otkako sam ja pričala. Svrte ja pričala. Istina. Ebi ga, to je to. Ništa, hvala zbogom. Ništa, hvala zbogom.